Prije tačno 32 godine dogodila se najveća rudarska nesreća u Bosni i Hercegovini u jami Dobrnja Jug u Mramoru kod Tuzle, u kojoj se nalazila najmlađa smjena rudnika uglja Kreka. Tom prilikom poginulo je 180 rudara, prosjek godina je bio samo 27, a nevjerovatnu sreću da preživi jedino imao Smail Imamović. Danas komemoracija i sjećanje na komorade. Vjerujte, svi ovdje kad dođemo osjećamo neku posebnu težinu, posebnu bol. Ja sam ponosan samo na jedno što smo mi uspjeli kao rudnik, da svi oni koji su htjeli da se zaposli u rudnik su zaposleni. Formiran je fond 26. august i taj fond je uradio ono što je trebalo da uradi. Stipendirala se djeca, zaposlila, opet ponavljam, koji je htio da radi u rudniku. A što se tiče uslova i rudarstva, i nakon nesreće, što je vrlo bitno za rudare, nije se puno toga promijenilo. Mi sa ove distance, gledajući, možemo kazati slobodno da kad je u pitanju rudnik Rijeka kao najveći rudnik u sastavu koncerna, mi nismo zadovoljni. Žalosno je i skoro nemoguće objasniti ljudima da na kantonu gdje se vadi ugalj, gdje se posljedice tog vađenja osjeti po stanovništvo, da to stanovništvo ne može da kupi ugalj. Žao mi je mladosti. Mladosti to je 27 godina sve. Mlada je bila. Nemaš se kome ni obratiti. Kome? Jedinka si. Eto šta si. Ništa drugo. I nemoćan si.